Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, dobrodošli u Dnevnik Plave televizije. Ostanite s nama, evo što smo danas pripremili. 13 ekipa sa sopjanskog područja, ali i susjedne Mađarske, odmjerilo snage na natjecanju u kuhanju tradicionalnog jela toga kraja. Najbolji bošpor na 7. bošporijadi skuhala ekipa iz Sopja. Virovitica ugostila puhačke orkestre Slavonije i Baranje. Više od 200 sudionika okupilo se na 43. smotri, jednoj od najvećih u Hrvatskoj. Vesela je, pozitivna i pleše i u stotoj. Virovitičanka Nevenka Jelić proslavila 100. rođendan. €3,5 milijuna kuna stiže u Virovitičko-podravsku županiju za provođenje 14 projekata koje je Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije odobrilo u okviru osiguranih sredstava za program podrške razvoju lokalne zajednice. Velik dio novca općine su dobile za gradnju pješačkih staza, pa će ih tako općina Crnac graditi u Rastovcu, Špišić Bukovica u Bušetini, a u općinskim središtima Zdenci i Čačinci. Za izgradnju ili rekonstrukciju društvenih domova novac su dobile općine Lukač za dom u općinskom središtu, općina Čađavica za rekonstrukciju doma u Zvonimirovcu, a općina Sopje za dom u Vaškoj. Općina Suhopolje sanirat će nerazvrstanu cestu u Dubrovačkoj ulici, općina Vočina adaptirat će ulicu Nikole Šubića Zrinskog, a Nova Bukovica ulicu Zrinskih i Frankopana. Slatina i Pitomača novac su dobile za ulaganje u zgrade dječjih vrtića, dok će u Mikleušu sanirati parkiralište kod nogometnog igrališta, a u Orahovici rekonstruirati prilaz glazbenoj školi i parkingu. Po 7. put u Sopju je održana bošporijada, natjecanje u kuhanju bošpora, jela karakterističnog za to geografsko područje. 13 ekipa odmjerilo je snage u kuhanju tog jednostavnog i neobičnog jela, a svojevrsno svjetsko natjecanje, kako su prozvali ovu manifestaciju, podržali su i natjecatelji iz susjedne Mađarske. Ovogodišnji pobjednici su ujedno i domaćini iz Sopja, a cilj je u budućnosti brendirati bošpor kao dio sopjanske kulture. Miris bošpora protekli se vikend širio Sopljem. Kuhali su to tradicionalno sopjansko jelo i stari i mladi na 7. bošporijadi. Dobar bošpor mora biti domaća mast i to ona u kojoj je zalito meso. To je znači meso ono dimljeno meso, to se ovoga peče i onda se zalije u mast. I onda se dobar bošpor na tom zapreška u stvari se pravi na toj masti. Osim masti, bošpor se sastoji od mješavina brašna, vode, mljevene slatke paprike i kuhane rajčice. Nekada je bio doručak prije odlaska u polje, a korijene vuče još iz antike. Bošpor naziv je stari naziv još od rimskih vremena. Rimski vojnici su, to je u stvari bila kisela juha i to je bila energetski njima dovoljno jelo. I nešto kao ruski borš je bio. Međutim, kad je Kolumbo osvojio Ameriku, došao je paradajz i onda je paradajz je preuzeo primat. Kod nas za stolom bit će tri vrste bošpora. Crveni bošpor sa paradajzom za takmičenje, a drugi bijeli bošpor će biti sa bijelim lukom i treći s rasulom za one koji malo više vole popiti. Smo došli da pokažemo i tuga u Hrvatskoj, da mi kod kuće, naša stara majka i mi kako delamo bošpor. Po našim načinu. Posebnu aromu jelu daju domaće suhe kobasice ili dimljeno meso, a gustoću jela određuju sami kuhari. Unatoč proteku vremena, bošpor se spravlja i danas. Koliko često vi spravljate doma bošpor? Ja vrlo često. Vrlo često. Moja djeca jedu ili sa tjesteninom. Uglavnom to je, kod nas se to kaže zafrigana juha, ali uglavnom je to paradajz sos. To je, mislim, sigurno siromašnije jelo bilo nekada. Tu su jeli kod nas sigurno svaku nedelju. To je bio doručak, jer nije bilo drugo. Koliko se često danas pravi? Sigurno mjesečno jedan put, dva put.
U tom svojevrsnom svjetskom natjecanju ove godine snage odmjerilo 13 ekipa. Osim domaćina iz Sopja, u kuhanju bošpora okušali su se ekipe iz Virovitice, Slatine, ali i susjedne Mađarske. Ovo je gastro događaj, tako da mi gledamo da se svaki segment društva koji je naš izvorni, da se on zadrži, da on ne nestane, da se prenese na mlađe generacije i u tom smjeru radimo sve ove godine, a tako ćemo raditi u budućnosti. Manifestacija je održana u sklopu projekta Drava Events, a cilj je u budućnosti brendirati bošpor kao dio sopjanske, ali i nacionalne kulture i tako Sopje učiniti prepoznatljivim po tom gastro događaju. Virovitica je proteklog vikenda bila domaćin jedne od najvećih smotri puhačkih orkestara u Hrvatskoj. Više od 200 sudionika Saveza amaterskih puhačkih orkestara Slavonije i Baranje sudjelovalo je na istoimenoj smotri 43. po redu. Gradska glazba Virovitica povela je svečani defile od crkve Svetog Roka u središtu grada pa sve do šetnice ispred gimnazije Petra Preradovića, gdje je 10 orkestara udružilo instrumente i publici zajedničkim snagama odsviralo 2 skladbe, nakon čega je uslijedio natjecateljski dio smotre. Kad 10 puhačkih orkestara Slavonije i Baranje spoji zvukove svojih instrumenata, onda to zvuči ovako. Više od 200 glazbenika svoju ljubav prema puhačkim instrumentima prikazalo je virovitičkoj publici na 43. smotri amaterskih puhačkih orkestara Slavonije i Baranje. To je jedna predivna manifestacija gdje se amaterski orkestri iz Slavonije i Baranje okupe, skupno muziciraju, pa postoji taj natjecateljski dio i na kraju se svi zajedno lijepo družimo. Sviram saksofon, ovo je tenor saksofon. Koliko već dugo? 12, 13 ili 14 godina sam u gradskoj glazbi, nisam siguran. Ali tako nešto, dvoznamenkasto je. Što te privuklo u gradskoj glazbi? Pa počeo sam u glazbenoj školi, pa nam je to bilo obavezno, onda mi se svidjelo, nastavio sam zbog dobrog druženja i ugodne atmosfere na probama. Puno znači ovoga i druženje, i upoznavanje sa novim muzičarima, obiđemo svijet i Hrvatsku i po Europi smo bili sa orkestrom i lijepo je, jedno lijepo iskustvo. A i prilika da pokažu ono što su marljivo radili cijele godine. Sve to budnim je okom pratio sudac Vanja Lisjak, solist Simfonijskog orkestra Hrvatske radiotelevizije. Godinama ocjenjujemo ove smotre i moram reći da zbog ovog kontinuiteta primjećujem pojedinačne uspone određenih orkestara i jako mi je drago čuti da sveukupna razina s godinama raste. Ocjenju se naravno svi elementi zajedničkog muziciranja. Ja volim jako paziti na intonaciju, ritmičnost, razinu pripremljenosti programa, ali na samo odabir programa. Pratiti note, svirati, ali i paziti na pokrete dirigenta nije nimalo lako. Ocjenjuje se da li orkestar gleda svog dirigenta, da li ga prati, da li staje kad daje znak za stati ili počinje kad daje znak za počet. Ima tu još tih nekih caka, mi se uglavnom trudimo najviše i posvetiti se tom dijelu gdje nastojimo zvučat kao cjelina. I to je ono što mi vježbamo tokom cijele godine kako bi mogli nastupati na ovakvim natjecanjima. Da ovi glazbenici to uistinu mogu, dokazali su proteklog vikenda. Svojim trudom i vježbanjem pokazuju da uistinu djeluju kao jedno. Gledam da im udovoljim, da njima odgovara ono što sviramo, ono što se vježba, da im ne bude prenaporno, a opet da malo ipak moraju grist na neki način pod navodnicima. Znači da nekako to sve skupa odmjereno bude i da ih jednostavno privuče. A i naravno da imaju i nekakav vid druženja u udruzi, ono da budu, da malo putuju, da malo i nešto s glazbom se provedu, a ne samo da bude ono rad i dredi disciplina. Daleko je to od tog. Jer kroz druženje ovi glazbenici razmjenjuju stečeno znanje i iskustvo. Svakom od njih cilj je iz godine u godinu biti što bolji, jer oni koji se u tome najviše dokažu putuju na državno natjecanje koje organizira Hrvatski sabor kulture. Tko će tu povlasticu dobiti ove jeseni, sudac Lisjak odlučit će kroz mjesec dana.
cijeli je život uživala i kao jedinica u obitelji imala sve što je poželjela. Život ju je, kaže, mazio, pa ne čudi da je doživjela 100. rođendan. Virovitičanka Nevenka Jelić proslavila ga je u domu za starije i nemoćne Baturina, a čestitke i dobre želje stizale su sa svih strana. Čitavo stoljeće nosi na leđima, ali još uvijek uspravno hoda. Nevenka Jelić najstarija je korisnica doma za starije osobe Baturina. 8. svibnja proslavila je 100. rođendan. Vrlo je aktivna, samostalna je, hoda, sama jede, ide i na doručak i na ručak i večere, hoda isto, sjeda u boravak, druži se sa ostalim korisnicima i sa svojom cimericom s kojom je u sobi. Jedini problem njezin je što slabije čuje. U životu je, kažem, uvijek uživala, pa ne čudi što je doživjela čitavo stoljeće. Meni je bilo lepo u životu. Ja sam bila jedinica i sve. Uvijek sam sve imala što treba. I uvijek u društvu dobro i tako. Aktivnoj i vitalnoj stogodišnjakinji čestitao je i virovitički gradonačelnik, koji je istaknuo kako bi i mi mlađi trebali naslijediti navike naših predaka. Zdravije živjeti, manje se živcirati i mirnije razgovarati. Gospođo iz Tosmerove ulice, naša najduža ulica, a očito da ima i najduže živuće stanovnike. Evo šta dugo reći, nego evo gospođi poželiti dalje dobro zdravlje i da do ostatak života stvarno provede sretna onako kako je zaslužila. Jer dožive te godine i prožive cijeli život ispod sebe, to je velika stvar. Svemeno na sve skupa sustignu sjećanja i tako dalje. Znači treba mentalno i psihički živjeti s time. Stoga evo danas mi je drago da smo ovdje danas u domu Baturina, evo u domu za umirovljenike, evo imali čast upoznati evo i Nevenku Jelić i da je čestitamo ispred grada Virovitice ime svih građana njen 100. rođendan. U domu s preko 70 korisnika različite životne dobi se, kaže, osjeća ugodno, sretno i prihvaćeno. Dobro, fino. Svi me vole, maze. Iako nema živih bližih rođaka, nije sama. Ovdje u domu je dovela gospođa Bjondić Božica, koja se već jedno 20 godina brinula o njoj i svakodnevno ju posjećivala i brinula se o njoj. I ona tu isto dolazi u dom. Ona ju je i smjestila ovdje i ona obavezno jedanput, dvaput mjesečno dođe, posjećuje i donosi joj sve ono što joj treba. Jubilarni rođendan koji rijetki dožive, baka Nevenka proslavila je sa svim korisnicima i zaposlenicima doma, te pokazala da za uživanje u dobrom društvu i ples godine nisu važne. Ostaje nam još pogledati vremensku prognozu. Sutra će biti pretežno sunčano, osobito na Jadranu. U unutrašnjosti uz umjeren razvoj oblaka poslije podne su mogući lokalni pljuskovi s grmljavinom, ponajprije u Slavoniji i u unutrašnjosti Dalmacije. Vjetar će biti slab do umjeren sjeverni i sjeveroistočni. Na Jadranu slaba do umjerena bura i sjeverozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura bit će od 9 do 12, na Jadranu od 14 do 17, a najviša dnevna većinom između 21 i 26 Celzijevih stupnjeva. Pretežno sunčano vrijeme i ugodne dnevne temperature zraka uzrokovat će povoljne biometeorološke prilike na području cijele zemlje. Lokalne nestabilnosti u drugom dijelu dana mogu uzrokovati tegobe kod najosjetljivijih meteoropata, no većina će se ljudi veći dio dana osjećati dobro, biti dobrog raspoloženja i primjerene koncentracije. Idućih će dana biti pretežno sunčano, osobito na Jadranu, te iznad prosječno toplo. U petak u unutrašnjosti nestabilno, pa su mogući pljuskovi i grmljavina, osobito u zapadnim krajevima. Najviše dnevne temperature zraka bit će uglavnom između 25 i 30 Celzijevih stupnjeva. Za danas toliko, gotov je dnevnik, hvala što ste bili s nama i do sutra, doviđenja.